Jeli ti? Slušaj ovo sve. Ja slušam. Rekao sam mati, dogodilo. Što laži? Što pliješ ti laži? Što te pitam? Što pliješ laži? Slušaj vamo, ti čutiš, ja pričam. Na više mjesta, više ljudi mi potvrde da pliješ laži. Tišina! Kada ti čutiš dok ja pričam? Na više mjesta ljudi mi potvrdilo da si pljuo vlast, pljuješ predsjedniku majku. Ko si ti da jebeš predsjedniku majku? Pitam ja tebe. Čime se ti baviš? Prodaješ kola? Jel te dira neko? Jel plaćaš državi porez? Pa šta je? Što se žališ? Što se žališ, bre? Što jebeš ti predsjedniku majku? Ha? Koji si ti kurac da jebeš predsjedniku majku? Što ti pitam ja? Prva stvar, druga stvar, zašto ideš ti od kuće do kuće redom i pričaš ti ljudima da treba oni da glasaju kontra? Što lažeš, bre? Što lažeš?